Ne zaboravi stihove u slučaju Borisa i Indire. U pitanju su neki stari hitovi grupe Kolonija, pa ćemo vidjeti kojih se više sjeća. Nisu do duše baš bili neki mega hitovi, tako bolje, da igra bolje, bude zanimljivija. Bolje tako reci, nam pojma. Što ti pričaš? Si ti poludio? Pa ja ne znam. Ono, pa što to ti pričaš? Znaš ti koliko to bili? Pjesama? Sad ćemo vidjeti koliko ih se sjećate. Čekaj. Njeno ime ne zove u snu. Kako ide dalje? Aha, jer kiše još padaju, a njeno ime ne zove u snu. Još jednom bit ću ti lijek, a ti ćeš postati moj. Ali treba si, reći, nema pjevanja, mora reći tek, ne pjeva. Prvi bod za Indiru. Ne, molim vas. Idemo dalje. Komala, lelele. Ja sam prije. Ali nemoj pjevat, ne smiješ pjevat, nego da, samo recitiraj tek. Gdje sam stala? Kao da čitaš. Pa, nisam zbunio, pa nisam čula što je čovjek pustio. A ti ko ti? Pjesma je tipično muški. A ti ko ti, samo da su duge noći ne dolazi. Lude noći ne dolazi, takav pred moje oči. Nema oči. Moje oči. Boris? Nemam pojma. Ma daj, tipično muški. Da, tipično muški, ali... A ti ko ti, samo da su lude noći, ne dolazi kakav. Tako bi moje oči, ne vidi na vrata moja, da te vino sruši, ne lupetaj da me voliš. Ali kužiš, ti, čim pjeva odmah se sjeti, to je zabranjeno. Daj ti zvono, pa ja ću da pjevam. Okay. Ti recitire, ti si napisao riječi. Sam neko drugi, ajde. Toplo je na drugoj strani, na tvojoj žrani postelje, kao da te nikad bilo nije. Bravo, Borise, bravo. Znala sam ja, sam te pustila. Nemam pojma. Znači, Boris je prvi pozvonio. Nemam pojma. Ajde. Vidi. Jeste sad vi sretni ljudi, dođite da pijemo, ako ne pijemo. Jedan je život, pa nek poludi, ljubav je svuda oko nas. Pa jer si ti normalan. Ali to je super pjesma, ali ne zaboravao sam, djeći, dugo je ne pjevam. Ovo je isto jedna super pjesma. Naprimjer, nikad. Zove se Zadnji let za Pariz. Au, da, to ja znam. Spremam u torbu, ne, u torbu spremam sva sjećanja. Ne, prije nešto drugo, Zadnji let za Pariz. Spremam u torbu 100 eura. Nemam pojma. Jel znaš ti? Ja znam, ali neću reći. Srce me vodi, spremam u torbu sva sjećanja. I znači, u Beogradu na koncertu ima jedan fan koji mi uvijek traži Zadnji let za Pariz. E, ovo mu je dokaz da ne znam, brate, ni refren. Ima jedan fan koji dobro. Idemo još jednu. Kuš. Ljubav mi se ime kad prokletao na subota, kad si ljubav obećao rekao da. Glumim nekog lopova sad na. Lopova sad na, želim biti javna udana. Bravo, za Borisa! Pa hvala pjeva! I za kraj, pazi, ova pjesma... Ova nešto, opet, s rukom u rukom, smačem u ruci. Ova pjesma nosi 5 bodova, čisto da znači. Znam da hodamo... S rukom u ruci, djelo, evo ovako, pomoću. Trepće, treptalo. Djelo, zatvorimo oči. Sklopimo oči. Hodajmo po vodi ko mesečari. Mesečari, plešimo. Po vodi. Sklopimo oči, nek vode nas novi ko mjesečar i hodajmo po vodi. Jel ti znaš koliko će nas pariti? Ne popravi mi ste. Pa mi će već po ovi. Gdje ovi žive? U vašu obranu, ovo su jedine pjesme koje ja pjevam doma. Jesam ti rekla, on je. Ali koliko je rezultat na kraju? Rezultat je... Nerješen. Pjesak za Indiru. Nemojte još krtariti pjesak. A i za Borisa Đorđevića koji je bio naš gost.